vozi. Ajde, vozi, lagano. Aj, molim te ustike ovu mladu damu. Ne. Hvala. Što je ovo, radar, a? O, prijatelju. A, da. Smo imali najgoru kombinaciju, mokri da, Puna je kapi, ba za njiše. Šta mi treba? Šta ti treba? Šalim se. Hvala. Ne znam šta se priča. Ej ga, ej. Dobro, pa sam stvari za stvar. Da voli obitelj, da voli sve. Jer je i on sam. Izgleda ti imaš vinograd. A? Druga. Ja sam ti se priključen društvo, taj bravo. Baš to raka, Prođite ovdje na drugoj strani iza dvorane, iza doma su WC-i, sa stolovima se malo stisnite da ima dovoljno mjesta. Prije nego što počnemo sa objedom, molit ćemo blagoslov. Ako baš iza neki nemate mjesta za stolom, bit će dovoljno hrane, to je najvažnije. Pa možete ovdje sjesti na ivičnjak. Daj, ugasi ovaj mikrofon. Ugasi. Ugasi to čudo. Hvala. Vi tamo na kraju čujete, ej. Zadnji red tamo što čujete.
Sad se čuje. Ok, ljudi, evo vidim da ste se većina udobno smjestili, imat ćemo razumijevanja i strpljenja jer nas je jako puno, pa onda kasnije kad vi budete za stolovima gotovi ustupite mjesta drugima koji nemaju, a hrane će biti dovoljno za sve, pa evo, morat ćemo biti snalažljivi, to je najvažnije. Još malo samo strpljenja dok odmarate prije početka objeda. Ja bih ovdje pozdravio domaćine i već na početku im zahvalio za sve što su za nas priredili. Pa evo, kao predstavnike domaćina ovdje imamo gradonačelnika i župnika. Pa možemo evo i njima zajedno sa svim suradnicima zapljeskati kao znak zahvalnosti. Hvala lijepo, velečasni. Hvaljeni Isusu Marija svima. Poštovani sudionici biskupskog križnog puta, evo posebno mi je zadovoljstvo što vas mogu pozdraviti danas ovdje u Lipiku. Prekrasno vas je vidjeti, to vam moram reći odmah na početku. Ovoliko mladoži, ovoliko pozitive već dugo nije bilo evo, u našem kraju. Dakle, svima vama želim se zahvaliti prvo što ste se odlučili. Nije jednostavno, nije ni lako, ali evo, vi ste mladi i sigurno da to možete sve uz Božju pomoć proći. Dakle, isto tako želim se danas i zahvaliti župi našem velečasnom, želim se zahvaliti lovačkim društvima sa područja grada Lipika, dječjem vrtiću, svima onima, pastoralnom vijeću, svima onima koji su evo pripremili za vas okrepu, studencu, evo, dakle cijela župa je u pogonu bila da vas ugostimo onako kako najbolje znamo. Dakle, osjećajte se ovdje ugodno, neću dugo, iako ste očekivali od nas političara duži govor, ali neću dugo, znam da ste umorni, gladni i žedni. Dakle, osjećajte se ovdje dobro, provedite ugodno, evo ovo poslijepodne i svetu misu, nakon toga udobno spavanje, sutra nastavljate dalje. Želim vam da ovaj križni put zaista prođe onako, bez ozljeda, u duhu našem kršćanskom veselju i u miru. Hvala lijepo. Prije objeda ćemo se pomoliti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i nastavi u vijeke vjekova. Oče nebeski, blagoslovi nas, darove koje ćemo blagovati od Tvoje ljubavi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Što se tiče objeda, ovdje su 3 lonca. Da. Što se tiče objeda, znači ovdje su 3 lonca, svako će dolaziti osobno. Ne može srce moje dotaknuti, da se u vječnost tražim, neću naći nikog kao što si ti. Da predivna tvoja milost, tvoja
Ja sam zaboravio skroz spomenuti i danas našeg župnika domaćina, koji je u biti jako velik kao čovjek, ali je jako ponizan, pa može jedan pljesak za njega koji je htio ostati skromno na primjeru. I Oso nas je jako lijepo ugostio i jučer i ovdje smo noćili na području njegove župe, lijepo nas je počastio. Nama svećenicima je potrebno naručiti super palačinke s nekakvim predjelom. Pa, mi ćemo sad krenuti prema Pakracu. U Pakracu imamo priređen doručak i kavu. Otprilike za sat vremena bismo trebali biti tamo. Budući da nas danas ima gotovo 800, stvarno vas molim za disciplinu i red. Sada će krenuti križ I neka se odmah iza križa formira procesija. Nemojte ostavljati razmak, nemojte ići ispred križa i nemojte prelaziti preko linije na lijevu stranu ceste. Daj, ej, dame, blagoslov isto. Kaže ona, joj, nisam Mari. Ajde, Sole, kreći.